Daniel nije iskusio roditeljsku ljubav, već nemar i zapuštanje. Kao 12-godišnjaka roditelji su ga odveli u dom. Tijekom života borio se s velikim poteškoćama. Na kraju je ipak posustao. Slomljen i očajan, odlučio je ubiti sebe i svoju obitelj. Kako je na kraju neočekivano pronašao ljubav i prihvaćanje, pogledajte u emisiji Osobno.